Ministar gospodarstva Tomislav Panenić donio je odluku o suspenziji ugradnje razdjelnika topline. Pogledajmo prilog. Ugradnja razdjelnika topline izazvala je veliku buru i podijeljena mišljenja građana već 2013. godine kada je novim zakonom o tržištu toplinske energije postala obavezna. Priča o razdjelnicima svako toliko je dobivala nove momente, a građani nisu bili sigurni što njihova ugradnja točno podrazumijeva, uštede ili više cijene, te kako oni uopće funkcioniraju. Ipak jedno je bilo sigurno, do konca 2014. godine obvezu ugradnje razdjelnika imale su sve zgrade, odnosno građevine, koje imaju više od 100 stanova, a do kraja 2015. godine to su trebale učiniti i zgrade s više od 50 stanova. Krajnji rok, kraj aktualne 2016. godine, predviđen je za zgrade, odnosno građevine, s dvije ili više samostalnih uporabnih cjelina. Prosječan trošak ugradnje termostatskog ventila i razdjelnika po radijatoru je 500 kuna, a krajnji kupac naime trebao se kazniti s 5000 kuna ukoliko u propisanom roku ne ugradi spomenuti uređaj. Početkom ove godine medijima je prostrujala informacija kako se priča o ugradnji razdjelnika zapravo svodi na prevaru od 1 milijardu kuna. Građani su pobjesnili, a razdjelnici završili na Ustavnom sudu. Naime, profesor sa Građevinskog fakulteta Ivica Džeba podnio je zahtjev za ocjenu ustavnosti i zakonitosti zakona zbog kojeg su domaćinstva morala ugraditi razdjelnike. I to pod osnovom da se zakonom i pravilnikom zadire u privatno vlasništvo. Osim toga, studije brojnih zemalja Europske unije potvrdile su kako je riječ o neisplativim, nekorisnim i potpuno nepotrebnim uređajima, a ugrađeni su upravo po navodnim zahtjevima Europske unije, koja to, kako na kraju ispada, uopće nije tražila. U cijelom ovom kaosu izgubila se spoznaja o tome, kako to narod voli reći, tko tu pije, a tko plaća. No plaćati izgleda ipak više neće, barem ne građani koji ih još uvijek nisu ugradili, jer je ugradnja suspendirana odlukom ministra gospodarstva Tomislava Panenića i to zbog brojnih pritužbi na provedbu postojećeg zakona o toplinskoj energiji te na pravilnik obračuna. Radit će se, kažu u ministarstvu, na novim izračunima i jednadžbama, nakon čega će biti odlučeno što dalje. A kažnjavanja neće biti dok god ne bude napravljen novi model uredbe, odnosno izmjena zakona i ovoga pravilnika. Pojednostavljeno rečeno, građani do kraja ove godine ne moraju ugraditi razdjelnike, nego tek kada na snagu stupe novi zakon i novi pravilnik. Što će pak biti s onima koji su ih već ugradili? Jesu li oni prevareni ili razdjelnici sami po sebi ipak donose uštede? A problem je donijela isključivo provedba ugradnje te obračun cijena. Hoće li uopće opstati ova odluka ministra Panenića s obzirom na to da su pred nama novi parlamentarni izbori, te da nas već od jeseni ponovno vodi nova vlada s kojom dolaze i nove odluke? Vidjet ćemo, nadamo se, uskoro, jer se ovoj priči, barem za sad, još ne nazire kraj. Naša današnja gošća je gospođa Sanja Seljan iz tvrtke Zapad Stan, koja upravlja zapravo zgradama. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste došli. Evo, puno je zapravo pitanja i puno je toga što možda naše gledatelje zanima. Upozoravali ste na probleme koje bi ugradnja razdjelnika mogla prouzročiti. Kako sad gledate na odluku ministra Panenića? Pa s jedne strane ta odluka logična, jer sad je već srpanj, slijede godišnji odmori i jednostavno nema fizički vremena da sve zgrade koje to još nisu učinile ugrade razdjelnike. Znači, s te strane je ta odluka, ajmo reći, jedina moguća za donijeti. No, s druge strane, ta odluka donosi pitanje građanima što sad, da li će ta ugradnja, znači, biti obvezna 2017. Da li svi moraju graditi, da li će se zakon promijeniti, i mi imamo isto toliko pitanja. Ali nemate odgovora na njih. Nažalost, odgovore nemamo čak ni rezultate, odnosno rješenje radne skupine koja je trebala donijeti nekakve opipljive brojke, informacije. Nažalost, to još uvijek čekamo. Jesu li ljudi nakon ove odluke ministra Panenića prestali tražiti ugradnju razdjelnika? Mi imamo razna iskustva, kako koja zgrada. Znači, imamo dio zgrada koje su još prošle godine dobili subvenciju Fonda za zaštitu okolišta za sufinanciranje ugradnje razdjelnika u iznosu 40%. I od tih zgrada dio nam se odlučio na ugradnju i dio je zamolio, znači, fond da im produlji rok trajanja ugovora da ne ugrađuju ove godine. Od zgrada koje nisu dobile sufinanciranje, mi zapravo još uvijek čekamo, jer fond je trebao objaviti novi natječaj za razdjelnike sad u 2016. On je trebao biti objavljen u svibnju, na kraju u lipnju, na kraju sad već srpanj.
iz fonda nemamo nekakve konkretne informacije. Umeđu vremenu je vlada raspuštena, zapravo imamo tehničku vladu, sabor je raspušten. Dakle, očekuje nas nova vlada na jesen. Što mislite, što će biti s tim? Fond za zaštitu okoliša je, ajmo reći, agencija koja je neovisna o proračunu i oni su navodno povukli sredstva Europske unije i ta sredstva koriste isključivo za postizanje ušteda i energetsku obnovu zgrada. U to bi pripadali po svemu tome sudeći i razdjelnice. Međutim, očito fond čeka isto tako da vidi da li će ta ugradnja biti obvezna, te da prema tome sukladno objavi natječaje. Zapravo smo svi u nekakvom iščekivanju što će nova vlada donijeti. Ja osobno vjerujem da će obveza ostati, možda rokovi neće ostati, jer što sad svima ovima koji su ugradili razdjelnike? Na kraju oni ispadnu zapravo nasamareni da su to ugradili bez veze. Naša iskustva kao upravitelja su da razdjelnici ipak postižu uštede. Znači na razini zgrada. To sam vas htjela pitati. Kako se to reflektira na... To su, znači, do sada su po zakonu to trebale učiniti zgrade sa 100 i više stanova. 70 i više. Više stanova. Tako je. A od 2015. zapravo od 50 i više stanova. Znači, ove godine one manje zgrade od 70 i manje stanova. Znači, do kraja ove godine su trebali ugraditi svi. Naše zgrade koje su ugradile, to je dosta veliki broj zgrada, na apsolutno svakoj zgrade su se pokazale uštede od 15 pa do čak 30 i više posto, ovisi o hladnoći mjeseca, o potrošnji. Ali je problem što su ljudi očekivali da će biti manji, koliko sam ja shvatila, da će biti manji računi za plin. A za to postoji jako racionalno objašnjenje, a to je da u računu HEP toplinarstva, znači naše toplane zagrebačke, imate puno onih stavki i sad dosta tih stavki su fiksne. Znači snaga, usluga kupca, toplinske energije, opskrba, to su sve zapravo fiksni dijelovi računa koje vi ne možete uopće kontrolirati. Znači, vaša površina stana tolika i vaše naknade fiksne su tolike. To je 55% računa prosječno. Znači, vi sa razdjelnicima i sa zapravo promjenjivom varijablom možete samo 40%, ali čak ni 45%. Jer od tih 45% zgrada ima neke zajedničke gubitke koje se ponovno raspodjeljuju po kvadraturi. Znači, sve skupa vi možete utjecati na onaj mali dio računa od 30% i to kad bi zavrnuli sve ventile. Znači, da vi štedite malo, vi možete maksimalno 10% računa variabilno smanjiti. I to je zapravo očito izazvalo revolt građana. Tako je, tako je. Obećavali su im velike uštede. Uštede jesu tu u energiji, ali ne u kunama. I to je zapravo potaklo cijeli ovaj bunt. Za državu je to dobro, za ljude koji se bave zaštitom okoliša i tako dalje, to je dobra vijest. To je poštivanje smjernica Europske unije da se smanjuju i emisije štetnih plinova i da se uštede energije postižu, međutim to nije ušteda financijska za građane i naravno da su rezignirani sad svi oni koji šerafe ventile, a značajnije uštede u računima ne vidi. Jer početkom ove godine medijima je prostrujala priča kako se je priča zapravo u gradnji razdjelnika se svodi na prevaru od 1 milijardu kuna. To je dodatno na neki način kod ljudi izazvalo i sumnju, ako hoćete, pa i revolt. To je se vidjelo po raznim medijskim istupima građana. Mediji su u to vrijeme digli malo tenzije, možda nisu sve informacije provjerili prije objavljivanja, ali u svakom slučaju da, razdjelnici nisu postigli sve ono što se očekivalo od njih, ali prvenstveno oni su naglasili zapravo probleme koje su tu bili odavno, a to su ti fiksni nameti, to je neizolacija instalacija, neizolacija vanjskih zidova zgrade, sustavi grijanja u zgradama koji nisu balansirani. Znači, sve te probleme su zapravo razdjelnici tek sad podigli na jednu višu razinu i osvijestili kod ljudi i zato je sad nastao takav problem. To je moje osobno mišljenje, a mislim da bi se sa time složili većina ovih upravitelja koji imaju iskustva sa suvlasnicima koji su sada ogorčeni. Predlažem da o tome kako se ova odluka odražava na one koji razdjelnike ugrađuju, razgovarali smo sa Nenadom Kuzmanom, vlasnikom plinoservisa Kuzman, tvrtkom koja ugrađuje razdjelnike. Pa predlažem režiji da poslušamo što je gospodin rekao. On je direktno na terenu. Možda je njegovo iskustvo zanimljivo da čujemo kako to izgleda u praksi. Svi se kunu da žele pomoć gospodarstvu, a na ovaj način su sad napravili nešto da smo svi mi koji se bavimo tim poslom, najvjerojatnije ćemo morati otpustiti dio ljudi do sljedeće sezone, jer godinu dana je dugo
za čekanje. I više manje svi stanari, odnosno predstavnici stanara u dogovoru sa svojim stanarama su to prolongirali za sljedeću godinu. Mi smo imali i ugovore i dogovore za ovu godinu. Znači, kompletno bi bili zaposleni do, recimo, kraja 10. mjeseca sa ugradnjom raznika. Trenutno nemamo ni jednu zgradu koju radimo raznike. E pa sad vi možete sami zaključiti koja je to šteta za nas. A i na kraju krajeva i za državnu kasicu, jer sve ono što bi mi napravili, od toga je PDV za državu, od toga je porez na dobit koji bi mi zaradili za državu, ali od toga neće biti ništa ove godine, jer je po meni jednostranom odlukom i neovlašteno gospodin izjavio da on to prolongira, jer nek me pravnici isprave, ali zakon je donio Sabor Republike Hrvatske i jedini je on taj koji to može i suspendirati. Tako da mislim da je poruka ministra bila: hrvatski narode, nemoj poštivati hrvatske zakone. Eto, to onako bi ja zaključio. Sad tu je, mi ćemo sad pričekati, jer to je sad šteta koja se ne može popraviti u ovoj godini, nego tek u sljedećoj. Jer sad svi koji su i mislili raditi i pričekati nas i prilagoditi sebi svoj godišnji odmor, su već na moru i sigurno se neće vratiti, pa da se bilo kako odluka u ovom trenutku i promijeni. Zanimljivo je kako ova odluka ministra je na neki način izazvala revolt kod ljudi koji su već ugradili. Ja se slažem sa ovim zaključkom gospodina Kuzmana, da je zapravo time se poručuje da se ništa neće dogoditi ako ne poštivate rokove koje odredio zakon. Znači, nas kao upravitelja, suvlasnici su dolazili pitati što da napravimo, da li da ugradimo, da li ne. Mi smo cijelo vrijeme pri onome, postojeći zakon, nikoga još nije osporio, rokovi nije su ti. Nije promijenjen, nisu išle izmjene ni dopune. Tako je, nije bilo nikakvog službenog oglašavanja od strane tadašnje vlade, a sadašnje tehničke vlade. Međutim, sad nas je ova odluka sve zapravo stavila pred nekako upitnike na glavi, nam je stavila što sada. Da li se to prolongira samo na godinu dana? Da je to neka populistička mjera ministra u odlasku? Ja sam rekla, mislim, moje mišljenje... Da podilazi dijelu građana koji još, na primjer, nisu... Moje mišljenje je da se zapravo sve odgađa, da se ne donese ni jedna stvarna politička odluka prije zapravo novih izbora i nove vlade, a i kažem, vremenski se ne bi sad stiglo ugraditi svi oni koji su zapravo čekali tu odluku. Znači, od sljedeće godine to će najvjerojatnije... Najvjerojatnije će obveza ostati, ali sigurno se moraju donijeti neke promjene u načinu obračuna, u pravilniku, da. I zapravo u samom tom imamo previše nepoznanica u sustavu. Koliko obračuna. Koliko košta ugradnja tog jednog ventila po tom razdjelnika, po tom jednom radijatoru? Ako idete na najosnovniju varijantu... Sad vas možda sam vas zatekla s pitanjima. To je vama svakodnevni zadatak. Upit. Ako idete na najosnovniji ventil i razdjelnik, cijena vam je oko 500 kuna po radijatoru. Međutim, tu dolazimo do pravog pitanja, što je zapravo osnovni komplet. Zgrade bi sa ugradnjom razdjelnika i termostatskih ventila trebale izvršiti i balansiranje. Znači, ono što smo mi cijelo vrijeme predlagali našim zgradama, to je da se uvedu ovi skuplji ventili koji u sebi imaju zapravo i membranu za balansiranje sustava, a takav komplet vam je onda 700 kuna po radijatoru. I to je isto ako još jedan problem što... Ako jedno 6 radijatora, pa onda puta 700, to je minimalno 4000 kuna. Zadnju riječ na zgradama su naravno imali suvlasnici koji su odlučivali kakvu vrstu ventila žele. A novije zgrade su to već radile, jel da sam zadnjih par godina su stavljale te ventile, jel da? Novije zgrade koje već imaju ugrađene kalorimetre koje odvajaju trošak grijanja za svaki stan, one imaju naravno termostatske ventile ili jedan termostat za cijeli stan koji po temperaturi stana zapravo određuje jačinu grijanja. Sami razdjelnici ne štede, to smo već čuli 100 puta, znači termostatski ventil je onaj kojeg zavrćate i koji zapravo registrira toplinu stana i sukladno tome smanjuje ili pojačava grijanje. U svakom slučaju... Stanje sa tim razdjelnicima je ponovno podijelilo ljude i dovelo ih u neravnopravan položaj. Jer ako ćemo pravo, ljudi koji su se držali zakona i koji su radili sve po zakonu su na ovaj način ispali izigrani. Tako je, vi još uvijek imate na zgradama, čak na nekim zgradama i do 20% suvlasnika koji nisu ugradili razdjelnike. E sad,
Pitanje je koliko su oni potrošili. To su sad sve procjene. To je onaj korekcijski koeficijent koji je sada 2. Međutim, to su sve nepoznanice u nekakvoj jednadžbi sa previše nepoznanica. Koliki su gubici po vertikalama? Koliko se troši toplinske energije na zagrijavanje tople vode? Koliko zapravo su potrošili ti ljudi koji nemaju razdjelnike? Znači, jedini ispravan način ugradnje razdjelnika je da cijela zgrada ugradi. Onda više nemate tih nepoznanica, onda vrlo jasno znate koji je udio mog stana, koji je udio... U odnosu na ostale, znači ne dijeli se... Po cijeloj zgradi, nego svatko ima svoje i zna se koliko je potrošio. To je zapravo trebalo svega. Biti tako. Da, iako je stvarno, možda bez obzira koliko god u medijima se pisalo, govorilo, isto kod ljudi se stvori jedna vrsta pomutnje, ne razumiju svi sve dobro, pomisle da će im ti razdjelnici donijeti drastično smanjenje računa, onda se to ne dogodi, onda to izaziva naravno dodatne frustracije, pogotovo ako morate uložiti 4 ili više tisuća kuna u te razdjelnike, a sad smo otprilike kazali ako želimo taj paket koji je malo bolji ili koji ima još tu dodatno, znači 700 kuna, to nije mali novac danas. Svakako nije mali novac. Ali kad smo već ušli u to, kad je dio suvlasnika na stambenim zgradama ugradio te razdjelnike, po meni taj projekt onda treba i završiti. Pa naći način kako taj obračun poboljšati. Da li uvesti koeficijente koji će zapravo dati olakšice stanovima koji su na posljednjem katu, koji su iznad prolaza. Samo tu se opet postavlja pitanje tko će te koeficijente određivati. Tko će biti ta tehnička osoba koja će ući u stan i reći aha, vi ste posljednji kat neizolirane zgrade, vama ćemo umanjiti račun. Ko će biti? Znači, to je sve ostalo nedefinirano, kao što je ostalo nedefinirana uopće sama obveza ugradnje razdjelnika. Da, dakle, sukus svega je to da je zapravo ova odluka ministra na neki način dovela u nepovoljan položaj ljude koji se bave ugradnjom tih ventila, razdjelnika, da je dovela u nepovoljan položaj dio građana koji su već to odradili. Tako je. A zapravo je ostavila veliki upitnik građanima koji to moraju tek odraditi i vama koji vodite te zgrade. Nama je zapravo najteže odgovoriti na sva ova pitanja. Svakodnevno se susrećemo s njima, kao što sam već rekla. Da li mi to moramo ugraditi ili ne? Ne znam, nemate ne znam, zakon je postojeći još uvijek takav, ali ova odluka nas je sve iznenadila. Hvala vam puno, gospođo Seljan, što ste bili naša gošća danas. Cijenjeni gledatelji, ostanite uz nas. Vidimo se za nekoliko trenutaka. Bye, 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 bye.